Venera u Blizancima od 3. aprila do 7. avgusta. Promjena je ključna riječ. Idemo malo do ugodnih tema nakon teških planeta i njihovih svemirskih susreta koji donose zahtjevna iskustva. Ovo je priča o Veneri koja će 3. aprila ući u znak bika i ostaće tamo sve do 7. avgusta. Duži period je u pitanju, a razlog tome je njezino retrogradno kretanje koje će trajati od 13. maja do 25. juna. Venera je planeta ljubavi, odnosa. Ona nam pokazuje kakav je naš odnos prema novcu, ali i upire prstom u naš osjećaj lične vrijednosti. Njezin boravak u znaku blizanca redovno donosi neko dvoumljenje, podijeljenost, nekada i rastrganost između više opcija. S njom tražimo više intelektualne motivacije u odnosima, zavodimo se riječima, putem poruka, kroz društvene mreže i razne aplikacije koje nude mogućnost za nova poznanstva. Ona može i donijeti zanimljive susrete u komšiluku, šetnji, u lokalnoj trgovini. Kako nam je trenutno mogućnost kretanja sužena, vjerujem da će samci posegnuti za društvenim mrežama kao jednim vidom socijalne pa i emocionalne interakcije. Tokom njezinog tranzita teže podnosimo monotoniju i rutinu u odnosima. Potrebno nam je neko osvježenje, zavođenje, flert, smijeh, nešto što će nas izbaciti iz poznate svakodnevnice. Promjena je ključna riječ. Nije stalna, postojana i dosljedna. Nešto će reći, drugo učiniti. Teško joj je vjerovati, pa se treba prilagoditi toj nekoj neizvjesnosti koja bi mogla biti prisutna u odnosima. Tu je i velika znatiželja, skupljamo informacije, postavljamo pitanja, želimo što više saznati o osobi koja nas zanima. Površnost je njezina mana, nije odveć emotivna niti romantična, a interes za dubljim zbližavanjem je upitan. Ona je poput leptira koji leti s cvijeta na cvijet. Nešto novo je zanimljivo od onoga što ima pored sebe. Povešće se interes prema učenju, dijeljenju i razmjeni ideja i iskustava. Ona traži kretanja, igru, zabavu, duhovne razgovore, traži ljubavnika od kojeg može nešto naučiti, čuti nešto zanimljivo što će je pokrenuti na razmišljanje. Budući da je ovdje riječ o dvojnosti, često se mogu pojaviti više od dvije opcije, dvije osobe, sjedinje na dvije stolice. Komunikacija u odnosima sada postaje neophodna poput kisika, inače se odnos guši. Ostanite, budite u kontaktu sa onima koje volite. Astrolog Julijana Oremović, julijanaoremović.com, atma.hr, obreda treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!